Poštovani gledatelji, dobrodošli počinje dnevnik, evo naših najava. Osim pravovremenom tretiranju, ljeto bez komaraca može se zahvaliti i sušnom vremenu. Hoće li tako i ostati, ovisi o količini oborina i vodostaju Drave i Dunava, koji je u porastu. Parkovi su jedna od osječkih prepoznajnica u najavi sadnja novog parka u centru, ali i prilagođavanje gradske hortikulture novim klimatskim uvjetima. Erasmus studentska mreža predstavila projekt ESN Buddy koji stranim studentima na razmjeni pomaže integraciju u lokalnu sredinu. Monitoring i tretiranje komaraca ove su godine ponovno vraćeni Zavodu za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije. Iako kad je brojnost komaraca u pitanju, posla nema puno, s monitoringom se započelo još u travnju i aktivnosti se od tada redovito provode. Činjenicu da komaraca gotovo i nema ove godine možemo zahvaliti dvama razlozima, pravovremenom tretiranju i sušnoj godini. Ovo ljeto za Osječane, ali i stanovnike okolnih mjesta prilično je atipično. Velike vrućine i sušno vrijeme ipak su donijeli i nešto pozitivno. Komaraca gotovo da i nema. Zavod za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije, koji je od ove godine ponovno preuzeo poslove vezane uz komarce, aktivnosti redovito provodi još od travnja. Monitoring komaraca počeo već krajem travnja. Smo bili na terenu i promatrali brojnost ličinki. Kasnije se išlo i metodom odraslih komaraca, znači prebrojanjem odraslih komaraca, tako da aktivnosti traju još od travnja. Za nas je sezona kao i svaka druga, jer svaki tjedan smo na terenu i radi se monitoring. Isto tako, sukladno tim rezultatima, bili su provedeni i tretmani. S obzirom da je komaraca malo, nije bilo potrebe za većim brojem tretiranja. Početkom sezone imali smo larvicidnih tretmana, uglavnom izvan naseljenog područja, u toj zoni zelenog pojasa. Nakon toga imali smo i adulticidne tretmane. S tim da smo se isto bazirali na zeleni pojas, tretiralo je se na način da se spriječi ulazak odraslih komaraca u naseljene dijelove. U dijelovima gdje je prijeđena granica tolerancije, koja iznosi 15 uboda u 15 minuta, provođeni su tretmani i u naseljenom dijelu. Situacija je za sad dobra, što potvrđuju i posljednja mjerenja odrađena u ponedjeljak. Promatramo na 15 postaja u naseljenom dijelu. Brojnosti komaraca su ispod one granice tolerancija od 15 uboda u 15 minuta, tako da u ovom naseljenom dijelu trenutno nema potrebe za tretmanima. Neznatno veći broj komaraca nalazi se u ovom zelenom pojasu izvan, odnosno u nenaseljenom području, na području Halaševa i Đavolje grede, ali također su te brojnosti takve da niti tamo u ovom trenutku nema potrebe za tretmanima. Osim pravovremenom tretiranju, činjenicu da komaraca ovoga ljeta gotovo da i nema, možemo zahvaliti i sušnom i vrućem vremenu. Hoće li tako i ostati, ovisi ponovno o količini oborina i vodostaju Drave i Dunava. Prošli tjedan je rastao Dunav, međutim Drava nije prelazila onaj vodostaj koji bi opet izazvao legla. Međutim, čak i da dođe do nekog kolebanja, zemlja je toliko suha i potrebna je voda i temperature su visoke, tako da ne očekujemo da će se ta voda duže vrijeme zadržavati, da bi, odnosno komarcima treba 7 dana, da minimalno 7 dana, da bi došlo do razvoja, do odraslih jedinki, tako da evo, u skorije vrijeme ne očekujemo neke veće najezde komaraca na našem području. Uz sve ovo svakako valja podsjetiti da komarci mogu jaja položiti u najmanju posudicu u kojoj ima vode, a koju ste zaboravili negdje u dvorištu ili na balkonu. Stoga obratite pozornost i na takve sitnice kako bismo svi i dalje mogli uživati u ljetnim večerima. Osijek je desetljećima poznat kao zeleni grad koji se diči svojim nagrađivanim parkovima i gustim drvoredima. No s obzirom na promjene koje vrijeme nosi sa sobom, brigu o zelenilu potrebno je prilagođavati novim okolnostima. U prvom redu riječ je o promjeni klimatskih uvjeta i povišenju temperature zraka, što dovodi do situacije u kojoj će se stručne službe grada morati boriti za svako drvo, ali i prilagoditi sadnju novih i otpornih vrsta. Lipe, breze, javori, jaseni i platane vrste su koje dominiraju gradskim ulicama i parkovima.
Strategija stručnjaka za hortikulturu i krajobraz pri gradu Osijeku svakako je sadnja različitih vrsta i u budućnosti, ali uz prilagodbu novim vremenskim uvjetima. Ne raditi samo s ovih pet vrsta, već i raditi recimo sa grabom, sa kiselim rujem, sa judinim drvetom. Evo, nešto smo posadili kombinacije tuje i dlanolisnog javora u Lađarskoj ulici prema želji građana. Željama građana stručne službe uvijek pristupaju s uvažavanjem, no ponekad je strah od određenih vrsta, poput breza, više utemeljen na osjećaju nego na činjenicama. Najčešći problem zaista što je i zašto građani zaista hoće podnijeti zahtjev je čišćenje krovova, čišćenje rina, metenje ispred kuća. Dakle, to je onaj otpad, biološki otpad koji u stvari njima pravi problem. Nisu svjesni da je breza zaista drvo koje nas rješava smoga, da je to vrsta, heliofilna vrsta, znači prozračna vrsta, vrsta koja podnosi sunce i koja će nas štititi od sunca, a u isto vrijeme davati dovoljno svjetla u našim kućama. Iako se ponekad može činiti kako su orezivanja pojedinih vrsta prilično brutalna, sve se radi prema pravilima struke. Određeni prigovori građana mogli su se čuti i vezane za štetu koju platane čine ispod zemlje, uništavanje instalacija, ulazak u kuću i slično, ali zgrada poručuju kako će se problem rješavati postupno. Svugdje gdje naši građani dostave potvrdu da im ulazi u kanalizacije, da im agresivno djeluje na kuću, svugdje ćemo to rješavati, naravno, uklanjanjem. Ne može građanin doći reći, znate, meni ulazi korijen u kanalizaciju ili meni djeluje na temelje kuća, a to se ne vidi ili okularno ili da ima potvrdu određene ovlaštene tvrtke. U skoroj budućnosti u gradu će niknuti i novi park, što se nije dogodilo godinama. Lokacija je planirana uz Gornjedravsku obalu. Parkovi se definitivno održavaju. Mi nastojamo čak i povećati naš drvni fond, jer to je jedino rješenje za ovo globalno zatopljenje. Pravilo kojeg se u gradu pokušavaju pridržavati jest zamjena starog i porušenog stabla novim, a kada god je to moguće, pokušava se na jedno staro posaditi čak dva nova. Erasmus studentska mreža Osijek nedavno je predstavila projekt pod nazivom ESN Buddy, koji će stranim studentima na razmjeni pomoći u lakšoj integraciji u lokalnu zajednicu. Riječ je o angažmanu domaćih studenata koji bi svojim stranim kolegama pomogli u potrazi za poslom, smještajem, stvaranju kontakata, upoznavanju sa znamenitostima grada i drugim. Erasmus Student Network najveća je studentska organizacija u Europi, a u svojem radu vodi se načelom solidarnosti. Pomoć prilikom odlaska na studij jednako je potreban domaćim, ali i stranim studentima, koji će od ove godine moći koristiti prednosti koje im pruža projekt pod nazivom ESN Buddy. Time pozivamo sve lokalne studente da pripomognu ovim studentima koji će tek doći kod nas. Oni im pripomažu u pronalasku smještaja u našem gradu i na našem sveučilištu, pripomažu im da upoznaju našu kulturu, koji su naši obi i pokazuju im grad, a time i ti lokalni studenti uče o nečoj tuđoj kulturi i iskušavaju internacionalizaciju kod kuće. Ulaskom u EU otvorila se mogućnost za potpunom implementacijom programa studentske razmjene, a u ovoj udruzi posebno su sretni što je zanimanje za hrvatska sveučilišta sve veće. Mi se zapravo brinemo za tri vrste studenata. Studenti koji odlaze sa našeg sveučilišta na neku studentsku razmjenu, studenti koji se vraćaju kod nas i inozemne studente koji će tek doći na naše sveučilište. Kada studenti dolaze na naše sveučilište, mi smo tu da ih dočekamo, da im pomognemo da se lakše integriraju u našu lokalnu zajednicu, te da lakše upoznaju našu kulturu. Dolazak u novu državu, na novi studij, među ljude iz drugačijeg kulturnog kruga često može biti stresno, kažu nam u ovoj udruzi, u kojoj je većina članova i sama studirala semestar ili dva na nekom drugom sveučilištu. Samo sveučilište raspisuje natječaj za Erasmus Plus program i to uvijek bude oko 100 studenata koji odlaze sa našeg sveučilišta. Trenutno imamo popis od nekih 50 studenata koji dolaze na naše sveučilište, dakle inozemnih, putem Erasmus programa, ali također i CEPUS i drugih programa razmjene. Ti isti studenti očekuju da ćemo ih mi dočekati, pa tako i tražimo ove studente putem ESN Buddy-a kako bi ih dočekali i kako bi im pomogli da
se lakše uključe u našu lokalnu zajednicu. Nekim od dolaznih studenata Hrvatska se toliko svidjela da su odlučili ostati, a neki su ovdje osnovali i obitelj. To nam se sve češće i češće događa. Inače studenti dolaze na jedan semestar, ali evo kroz zadnjih par godina su odlučili produžiti semestar pa ostanu tu, a i često nas dođu i posjetiti, u stalnom smo kontaktu, a i time stječemo prijatelje u čitavoj Europi. Inače u osječkoj podružnici ISN-a koja je osnovana 2012. godine trenutno djeluje 20 aktivnih članova. Treću godinu zaredom udruga veterana nogometnog kluba Vitez iz Antunovca organizirala je humanitarnu akciju kako bi se pomoglo liječenje bolesnog djeteta. Ove godine to je 18-mjesečna Nika iz Babine Grede, a pomoći je vrlo rado pristao i Mate Bulić koji se odrekao svog honorara. Prepuno igralište Viteza u Antunovcu dokazalo je još jednom kako u grudima ljudi ovoga kraja kuca veliko srce. Već iza 20 sati igralište nogometnog kluba Vitez iz Antunovca počelo se lagano popunjavati u iščekivanju velikog koncerta Mate Bulića. Za simboličnih 20 kuna Antunovčani, ali i ljudi iz šire okolice nisu samo uživali u dobrome koncertu, već i napravili veliku ljudsku gestu. Pomogli liječenje 18-mjesečne Nike iz Babine Grede. Treći je ovo put da su veterani NK Viteza organizirali na humanitarnu akciju. Ja sam baš nazvao oca odmah poslije kad smo se dogovorili, on je plakao. Otac je zaplakao i ja sam rekao da li se on slaže da mi to odradimo za njega. On je za trenutak zastao, zaplakao i rekao je da se slaže i da dođemo do njega, da se dogovorimo. Tolj kaže kako su saznali da malena Nika boluje od teške bolesti čije je liječenje dugotrajno. Doktori kažu da je izlječivo, jel? Liječenje je dugotrajno i sigurno treba je puno novaca. Vjerojatno ni mi nećemo skupiti koliko je njima potrebno, ali evo, koliko god mi skupimo, mislim da će im dobro doći i da pomoćemo na neki način. A pomogao i Mate Bulić jer u potpunosti se odrekao svojega honorara. I uvijek i bilo gdje se odazvat kad je to u pitanju, jer jednostavno se osjećam puno bolje kad mogu na neki način u svom dijelu pomoći bilo tkome. Tradicija organiziranja humanitarnih koncerata u Antunovcu započela je dok na čelu općine bio sadašnji župan Ivan Anušić, a nastavljena je i dalje. U pravilu sva sredstva koja se prihoduju od ovih koncerata idu za liječenje djece kojima je to potrebno. Ovaj puta je to mala Nika, nadamo se da ćemo u njenom liječenju i naša financijska ova pomoć koju ćemo uspjeti večeras organizirati pomoći. Općina Antunovac je danas okupila ovdje 4-5-6 tisuća ljudi. Kao načelnik možete biti i ponosni jer čuli smo i prethodnih godina da je odaziv uvijek bio jako dobar ljudi kada treba pomoć. Pa da, lijepo je kada znate da živite u ovakvom okruženju gdje se ljudi dosta dobro odazovu na ovakve humanitarne akcije i voljni su pomoći uvijek u ovakvim situacijama. Dio prikupljenog novca organizatori su namijenili i djeci s posebnim potrebama u Osječkom centru Ivan Štark. Petu godinu zaredom na Veliku Gospu općina Kneževi Vinogradi daje potporu udruzi Pustaraša Baranje. Kako bi u Mirkovcu organizirali tradicionalni susret Pustaraša. Na taj dan oživljavaju se sjećanja i emocije i dočarava ljepota življenja na pustarama. Mnoge su pustare iseljene, no Mirkovac se ne da i ima tu sreću da općina ulaže u infrastrukturu kako bi ljudi ostali na svojim ognjištima. Susret Pustaraša za njih je važan događaj i trudit će se da ga i u buduće organiziraju. Lijepo je bilo gledati sretna lica sadašnjih i nekadašnjih pustaraša u Mirkovcu na održanom petom tradicionalnom susretu pustaraša. Na taj dan nakon svete mise organizirala se prava gozba. Igrala se prijateljska utakmica, održale su se razne igre, čitali stihovi o pustari, a bilo je i tombole s vrijednim nagradama te zabave koja je trajala do zore. Ovaj susret danas sadrži recimo okupljanje pustaraša neka koji su doživjeli. Pa od tih sportskih manifestacija, pustaraši protiv pustaraši, to su nogometaši koji su igrali nekad za te pustare, Podunavlje, Mirkovac, Sokolovac, Jasenovac, Zlatna Greda koji su igrali nogomet. Od predsjednika udruge saznali smo i koliko ljudi trenutno živi u Mirkovcu i kakvi su uvjeti za život. Danas po popisu imamo 35 naseljenih, znači negdje oko 70-ak. Imamo, stvarimo za život sve, ali općina nam omogućila infrastrukturu, znači imamo vodu, imamo telefon, imamo trgovinu. Mirkovac se uz pomoć općine izborio za opstanak na veselje žitelja koji se rado sjećaju nekadašnjeg načina života. Ja sam ovdje rođen,
ona, dobro, zelena zgrada ima tamo jedna, tu je bilo rodilište od 54. do 58. godine. Onda se preselio u Kneževo, tamo su rođeni moja djeca. Bila je ambulanta, bila je dom, disko klub, mesnica. Mogu samo da vam kažem, to su bila lijepa vremena, kad se biciklom išlo kod djevojke, kad se dva puta pao do djevojke, treći put se tata i mama zaključaju, ne može da je do nje, ali to je bilo suština naše mladosti. Rođeni pustaraši pamte kada se izgrađivala pustara. Budući da su u ono vrijeme imali sve uvjete za normalan život, nikada ju ne bi mijenjali za nikakav drugi način života. Međutim, velike promjene su ipak uslijedile. Pustere su pretežno bile izgrađene za ove radnike koji su radili ovdje na pustarama. Ovdje se je živjelo od jutra do sutra, radilo se, imali smo druženja lijepa, imali smo jedno mjesto, dva okupljenja, sezonska baraka i dom kulture. Na susretu su bili prisutni članovi udruge Korijeni pustare iz Antunovca koji već godinama surađuju s Mirkovčanima. Ovi ljudi se isto zalažu da pustare nikada ne padnu u zaborav. Mi također baštinimo način života i rada na pustarama Hrvatskog Podunavlja, znači Slavonije, Baranje i Srijema, kao trajnu uspomenu na jedan specifičan način života i rada na prostorima, ne samo ovo prije ovoga Domovinskog rata, nego od postanka, znači još od Austro-Ugarske monarhije. Situacija opstanka na pustarama u Slavoniji potpuno se razlikuje od Baranjske. One su u ratu devastirane, uništene i sad ovaj novi način privatizacije i pretvorbe je učinio da su one praktično smaknute sa lica zemlje. Unuci će jedino iz priča svojih baki i djedova te starih fotografija moći znati za prirodne ljepote pustara i zadovoljstvo življenja na njima. Iako se Mirkovac izborio za svoj opstanak, tko zna što će biti za par godina kada ga svi mladi napuste i ostanu samo starosjedioci koji se još emotivno vežu za taj kraj. Jedno je sigurno, jednom godišnje na Veliku Gospu ipak će se okupiti svi na susretu pustaraša i sa dna ladice izvući sjećanja kako bi pustare i dalje živjele. Ako vas večeras bude boljela glava, možda ste osjetljivi na vrijeme, jer sutra nam po prognozama stiže izrazitija promjena vremena. Već u prvom dijelu nedjelje bit će oblačno uz kišu i lokalne pljuskove, a poslije podne se očekuje postupni prestanak oborina i razvedravanje. Puhat će sjeveroistočni vjetar, a to će se osjetiti i po temperaturi. Ujutro će se još i kretati oko 17 stupnjeva, no danju osjetno svježije nego proteklih dana. Temperatura neće prelaziti više od 21 stupnja Celzijevog. Hoće li baš sve tako i biti, vidjet ćemo sutra. Malo osvježenja, istina, nije na odmet. Vama još samo ugodan nastavak večeri i od nas. Doviđenja.